الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu minanka Muhammeda, alaihi salatu wa salam, u časnu porodcu, uzvrte ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvaženi braćo i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji u kojoj se družimo sa vašim pitanjima, vašim dilemama, koje vi u pismenoj formi šaljete na naš e-mail. Ovo je naša 162. emisija. Prvo pitanje, eselamu alaikum, da li je dozvoljeno na mezaru da stavljamo ploče marmor? Čovjek je poslao i sliku, klasična slika, znači neki od naših mezarijeva na kojim su ljudi izgradili i podigli određene mermerne ploče. Allah poslanik alejhi selatu ve selam u vjerodostojnim hadisima zabranio je bilo kakvu gradnju na kaburu. Samim tim, znači, zabranjeno je da čovjek postavlja bilo kakve mermerne ploče na kabur. Iz dva razloga. Prvi razlog je što od toga nema nikakve koristi medjet. Mi možemo napraviti mermerne ploče od 10.000 eura i staviti na mezar našeg oca, majke ili nekog drugog. On od toga nema nikakve koristi, čak šta više, to je bacanje, uništavanje imetka, a s druge strane to je ono što je zabranio Božji poslanik alejhi selatu ve selam. Stoga musliman, znači, ne treba nikako da gradi bilo šta na kaburu, bez obzira da li se radilo o kaburu njegovog oca, majke ili bilo koga drugog. Majka mi ima jedno pitanje. Sada 30.9. je puna godina dana kako joj je brat preselio na ahiret. Pa ona pita da li ona može taj datum da kupi nekoliko tespiha i bombona pa da odnese u džamiju i podijeli. Da li je to dozvoljeno, molim vas? Znači, pitanje je da li obilježavati dan smrti kada je od, znači, ove žene umro brat, na način da se kupe određeni tespihi, da se kupe neki slatkiši, da se ljudima podijeli u džamiji. Nije propisano obilježavanje godišnjice, niti bilo kakvog drugog datuma vezanog za smrt određene osobe, niti pola godine, niti 40-nica, niti godina dana i tako dalje. Ako već želimo da uradimo neki hajr, kao što ovdje želimo tespih ili neke slatkiše, onda, znači, ne moramo čekati godinu dana. Tokom cijele godine mi možemo udijeliti sadaku s nijetom i namjerom da je to sadaka na ime našeg medjita. Jer po konsenzusu islamskih učenjaka sadaka je nešto što medjitu koristi, a da za njega udjele živi. Znači, jedno dijela koje živi mogu uraditi, a od tog dijela imaju koristi njihovi mrtvi, jeste udjeljivanje sadaki. Tako da nema potrebe čekati godišnjicu. Tokom cijele godine mi možemo udjeliti nešto od imetka na ime nekog od naših, znači, medjita. Možete li pojasniti, ako u toku klanjanja farz namaza na 3. i 4. rekiatu umjesto samo fatihe počnem učiti i neku suru, da li ću kada mi naupadni prekinuti i ići na ruku ili ću završiti učenje suri? Znači, imamo jednu dilemu, a to je da insan koji je ustao na 3. i 4. rekiat, znamo svi da se na 3. i 4. rekiatu u namazima uči samo fatiha, ali jednostavno u datom momentu čovjek zaboravi i počne učiti neku suru. Da li je napravio grešku ili nije? Nije napravljena nikakva greška, nema smetnji ponekada uz fatihu proučiti neku i suru. Samim time, ako insan to pogotovo radi i zaborava, nema smetnje kada se sjeti i da zaustavi se i da ode na ruku. Ali isto tako nema smetnje i nastaviti do kraja sure i otići na ruku. Rezime odgovora, znači, osoba koja ustane na 3. ili 4. rekiat, u zaboravu je počela učiti neku suru nakon fatihe, da li će upotpuniti tu suru kada se sjeti ili neće, šta god da uradi, postupla ispravno. Ako prestani sa učenjem te sure i ode na ruku, u redu je. Ako i završi tu suru, ako Bog da, nije napravila nikakvu grešku. Esselamu alaikum, je li dozvoljeno ženi da lakira nokte dok obavlja namaz? Ja sam tek počela klanjati sabah ima mjesec dana, a naravno sa Allahom pomoći ću vremenom i ostalih 4 vakta namaza klanti. Samo me zanima ovo za nokte, je li dozvoljeno, pošto su meni nalakirani nokti stalno. Kada je u pitanju uzimanje abdesta preko nokata koji su nalakirani, islamski učenjaci su kazali da takav abdest nije validan. Zašto? Zato što je nama muslimanima naređeno da moramo oprati dijelove tijela prilikom abdesta od kojih su i ruke. Kada žena nalakira nokte, voda ne može dolaziti do tih dijelova koji su nama naređeni da ih operimo. Stoga, znači, ženama je obaveza da kada abdeste ukloni lak sa nokata, a ako im šta znači između namaskih vremena da nalakiraju nokte ili kada klanjaju jaciju pa da nalakiraju nokte da sabaha ili u periodu kada su u hajzu ili u nifasu, sve su to vremena kada mogu biti, znači, nokti nalakirani. U protivnom, znači, nije ispravan abdest preko lakiranih nokata, samim time i nije ispravan namaz koji se tako klanjao, tako da savjetujemo našu sestru da je Allah Žešanu nagradi za javljanje, da je učesti na putu istinje, da je olakša, da što prije počne klanjati ako Bog da i ostale namaze, a znači ovom prilikom da ukloni lak sa nokata kako bi ako Bog da njen abdest bio validan, a samim time poslije toga i njen namaz. Ja sam majka 3 djece, imam želju da se pokrijem i željela bi vaše mišljenje. Sanjala sam da sam se pokrila, klanjam i postim, ali imam i želju da se pokrijem. Ali imam dvoumicu zbog toga što sam nosila kratku odjeću. Zato vas molim za vaše mišljenje i tako dalje. Znači, imamo jednu našu sestru koja ima nedoumicu, prije nekada je nosila kratku odjeću, sada želi da se pokrije pa je zbog toga u dilemi šta i kako. Po takvom razmišljanju, znači, ta osoba nema nikako pravo na pokajanje, teubu i ne bi nikada trebala da se pokrije. Znači, to su neki propusti, to su neki grijesi koji radio insan u prošlosti, treba da to zaboravi, treba da okrene novu bijelu strancu, da se pokaja. Allah subhanahu wa ta'ala, žena koja nije nosila hidžab, da pokrije, znači, da nosi hidžab. Biće sigurno neki provokacija, biće tu zlonamjerni ljudi koji će kazati do juče si nosila kratko, danas nosi hidžab. Znači, ne treba insan da se osvrće na takve stvari. Pokajanje, znači, je razlog da Allah Đelešanu pobriše insanu grijehe koji je činio, pa čak kao što je došlo u Kur'anu i da mu grijehe pretvori u dobra djela kada se insan istinski pokaje, tako da ne treba se osvrtati na okolinu, na reakcije ljudi, treba što prije donijeti odluku o nošenju hidžaba, ne osvrćujući se na reakciju ljudi koji poznaju insana, poznaju ženu koja je nekada i nosila kratku odjeću. Esselamu alaikum, zanima me da li je samo majka dužna i odgovorna za odgoj djeci. Kada se djeca ponašaju loše, muž i sve krva okrivljuju mene, majku, da sam ja kriva za takvo ponašanje, a trudim se puno da ih odgojim u islamu i lijepom ponašanju. Nije tačna konstatacija da je majka samo ta koja treba da odgaja djecu i djeca kada se loše ponašaju, da otac i njegova majka sve krva, da kritikuju ženu da nije odgojila djecu kako treba, kao što postoje stvari koje majka treba da nauči i poduči djecu, isto tako postoje stvari koje otac treba da odgoji i poduči svoju djecu, da provodi s njima vrijeme, da ih odgaja, da ih savjetuje, da ih kritikuje. Čak šta više, određene stvari djeca neće prihvatiti od majke kao što će prihvatiti od oca, tako da je neispravna konstatacija da je samo majka odgovorna za odgoj djeci. Možda u slučaju ako otac radi, majka provodi vrijeme više kući, možda u tom kontekstu da majka ima više vremena i trebala bi da više odgaja, ali opet to nikako ne znači, neispravna je konstatacija da samo majka odgaja djecu, već je odgoj djeci, znači, odgovornost i oca i majke. Esselamu alaikum, možete li mi reći šta u stvari znači rani sabah? Na kraju pitanja stoji, na poslu sam od većine čuo kako su ustali, klanjali rani sabah i opet legli do posla i tako dalje. Znači, pitanje je da li čovjek može klanjati sabah pa opet odspavati ili mora klanjati sabah pa odmah krenuti na posao. Tako je rezime pitanja shodno godišnjem dobu kada je sabah. Nekada sabah se može klanjati već od, primjer radi, od pola četiri, od četiri. U takvim situacijama čovjek će ustati, klanjati sabah nakon nastupanja zori. Znači sabah nastupa, imamo pojavu zori, izlazak sunca. Ako čovjek ima mogućnost da klanja sabah i nakon toga još ima sat, sat i po ili dva vremena do polaska na posao, do 7, do pola 8, do 8, do 9, shodno kada ko radi, nema smetnji, čak šta više, znači ljudi koji rade malo teže poslove, imaju više obaveza, ustati, klanjati sabah i opet nakon sabaha leći i klanjati. Ono što je bitno jeste da ne klanjamo sabah prije nastupanja zori. Ne možemo reći želimo da malo odspavamo, klanjat ćemo sabah u 3 sata pa ćemo leći spavati. To je neispravno. Ali ako smo sigurni da klanjamo sabah u vremenu kada je sabah nastupio i imamo još vremena, sat, sat i po, dva, da odlegnemo do polaska na posao, nema nikakve smetnje u tome, kao što nema smetnje ako insan tako je tempirao vrijeme da klanja sabah prije izlaska sunca, nakon toga doručkuje, ide na posao, shodno znači kako je čovjeku lakše izorganizirati svoje vrijeme. Esselamu alaikum, pišem povoda vašeg predavanja u kojem kažete Allah se spušta na prvo nebo da bi vidio i čuo robove svoje kojima se za nešto moli da bi ih uslišao i udovoljio. To mi dođe kao da kažete da Allah ima manjkavo sluha i vida do određene udaljenosti pa se mora sa jednog prostora na kojem se može čuti i vidjeti i tako dalje. Znači imamo jednu nejasnoću jednog našeg posjetitelja da je slušao da smo citirali hadise Allahog poslanika koji su vjerodostojni da se uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala svake večeri spušta na dunjalučko nebo i da pita ima li neko da nešto traži pa da mu dam, ima li neko da moli oprost za grije pa da mu oprostim. E ovdje je nama stavljena u usta konstatacija koju mi nismo kazali povodom vašeg predavanja u kojem kažete Allah se pušta na prvo nebo da bi vidio i čuo robove svoje koji mu se za nešto moli da bi uslišao i tako dalje, to mi dođe kao da kažete da Allah ima manjkavost. Mi samo kažemo ono što je rekao onaj koji ne govori po hiru svome. Muhammed alihi salatu veselam je izrekao ovaj hadis, Allah Đelšanu za Muhammed alihi salam kaže i ne govori po hiru svome. Ovaj hadis je vjerodostojan, čak neki za njega kažu da je mutevatir. Allah poslanik kaže doista se uzvišeni Allah spušta. To nikako ne znači da Allah ima neku manjkavost. To ne znači da Allah ne čuje. Mi muslimani obaveza nam je da vjerujemo u Allahova imena i njegova svojstva da su apsolutna, da su potpuna, savršena. Allah čuje iz respekta, iz milosti, iz svoje milosti prema robovima, spušta se na dunjalučko nebo da bi se odazvao njihovim dovama i molbama. Nikada niko nije rekao da to Allah Đelšanu radi zato što ne čuje njihov govor iznad sedmog neba. Allah Đelšanu kaže u suri kad semija Allahu qawla leti tuđadiruke fi zauđiha wa tešteki ila Allah. Allah je čuo govor one koja je došla i žalila se na svoga muža iznad sedmog neba. Tako da mi muslimani, ehli sunneta, vjerujemo da uzvišeni Allah apsolutno čuje sve, ali isto tako vjerujemo s hadisima da se svake večeri spušta spuštanjem koje njemu doliči. Jer nas je o tome obavijestio Muhammed a.s. koji ne govori po hiru svome, tako da nema ovdje prostora nikakvog za, kaže, to mi dođe kao da kažemo da Allah ima manjkavost. Nema u islamu to mi dođe kao. U islamu takav način tumačenja vjere ne postoji. To mi dođe kao. Nema kao ako je Allahu poslanik nešto rekao. Na nama je samo da kažemo čuli smo i pokoravamo se. Kakav je propis osobe koja se sjetila nakon namaza da je klanjala bez abdesta? Čovjek koji se sjeti da je klanjao namaz bez abdesta ponovit će obaveza mu je po konsenzusu islamskih učenjaka da ponovi namaz. S tim što ako čovjek klanja namaz bez abdesta u zaboravu nije griješan. Za razliku od osobe koja bi klanjala namaz bez abdesta svjesno, to je ogroman grijeh, po nekim učenjacima to je kufr i nevjerstvo. Tako da insan koji je klanjao nakon toga bude siguran da je klanjao bez abdesta, On nije griješan ako je to radio iz zaborava, ponovit će namaz i ako Bog da, on je uradio sve što je mogao da uradi. Postoji li dokaz da se prilikom dizanja ruku u namazu palčevima dotiču resice ušiju? Vjerodostojni hadisi Božji poslanika koji govori o tome kako je Božji poslanik dizao ruke u namazu, govori da je Božji poslanik dizao ruke naspram ramena i naspram ušiju. Isti glagol se koristi hadhwe, naspram ramena i naspram ušiju. Ne postoji argument na osnovu koji bi kazali da se palčevima dotiču resice. Lično sam stava da se tim pitanjima ne treba toliko pažnje posvećivati, ali isto tako s aspekta emaneta, nauke i znanja, ako kažemo riječ hadhwe, naspram, da se ovdje smatra naspram doticanje, onda moramo i ovdje kazati doticanje ramena, jer imamo vjerodostojne hadise da Božji poslanik dizao ruke naspram ramena. Nikada niko od uleme nije rekao naspram ramena, znači dotaketi ramena. Tako da isto riječ hadve u ovom drugom rivajetu znači naspram ušiju. Naspram ušiju nikako nigdje nije zabilježeno da je Božji poslanik doticao resice uha. Ne treba oko toga mnogo zatezati, ako neko to i uradi, njegov namaz je validan, ali isto tako ne treba napadati one koji to ne radi, jer oni koji radi, oni zato nemaju dokaz. Hadisi vjerodostojni govori da je Božji poslanik dizao ruke naspram ramena i naspram ušiju. Nigdje ne postoji dokaz da je Božji poslanik doticao znači svojim palčevima resice, znači meke resice ušiju. Ako kažemo da glagol hadwe u ovom rivajetu znači dotakjeti, kako ćemo ga onda protumačiti u pogledu dizanja ruku naspram ramena? Kada klanjam u džematu, šta ćemo kazati kada imam kaže semi Allahu limen hamide? Znači, čovjek koji klanja u džematu, kada odu na ruku, imam kaže semi Allahu limen hamide. Šta će tada klanjač kazati? Velik broj učenjaka je kazao da će klanjač samo kazati Rabbena velekel hamd. Ja lično sam stava i tog stava je bila šafijska pravna škola, da će čovjek kazati ono što kaže imam. Prvo će kazati semi Allahu limen hamide, nakon toga će kazati Rabbena velekel hamd, jer Božji poslanik alejhi selam kaže opći hadis innama džuilel imamu li yu'tamme bih. Imam je postavljen da se povodite za njim. Znači tako da lično sam stava da čovjek koji klanja u džematu, kada odu na ruku i kada se vraćaju imam kaže semi Allahu limen hamide i mi kažemo semi Allahu limen hamide, nakon toga kažemo Rabbena velekel hamd. Ako okasnimo u džemat i zateknimo saf da se upotpunju, hoću li sam klanjati ili nekoga potegnuti da klanja sa mnom zajedno? Imam vjerodostojne hadise da je Božji poslanik zabranio da čovjek klanja sam u safu. Čak u dva vjerodostojna hadisa stoji da je Božji poslanik naređivao da se ponovi namaz koji je klanjao sam. Ali ovi hadisi se shvataju na način da je čovjek imao mjesta u safu, nije htio da stane i klanjati u safu. Tako da čovjek kada dođe u džemat, ako je saf upotpunjen, treba pokušati naći sebi mjesta. Ako ne može naći mjesta, klanjat će sam, neće nikoga uzeti i potegnuti nazad. Zašto? Ako nekog potegni nazad, možda taj insan ne zna zašto ga čovjek čupa nazad, možda se okrini, možda progovori. Ako ga povuče, ostala je praznina u safu. Tako da, znači, situacija u kojoj se nađe čovjek, došao je u džamiju, ako može staći u saf, ako ne može klanjat će sam i neće nikoga iz safa ispred njega povlačiti da bude zajedno sa njim u safu. Hadisu kojima stoji da je Božji poslanik naređivao da se ponovi namaz zato što se klanjalo samo, odnosi se na situaciju kada je čovjek mogao naći mjesto. Bilo je mjesta, a nije. Klanjao je sam. U takvom slučaju, Allah najbolje zna, insan treba ponoviti namaz. Mogu li na poslu uzeti tejemum i klanjati? Tejemum u osnovi se uzima u dvije situacije, kada čovjek nema vode ili kada ima vode, a voda mu šteti. Mimo toga nije dozvoljeno uzimati tejemum, tako da čovjek ako je na poslu, ako ne ispunjava ova dva uvjeta, Znači, ili nema vode, ili ima vodu, ali ne može je koristiti zato što mu šteti, njemu je obaveza da obezbijedi sebi situaciju ili da abdesti, ili da kreni od kuće pod abdestom, pa da bude pod abdestom dok obavi namaz. Ali čovjek se na poslu treba potruditi da obezbijedi sebi, da li negdje u WC-u, negdje u toaletu, flašu vode, na građevini, ne znam nija gdje, u svakom slučaju da obezbijedi sebi mogućnost da obnovi abdest ako zatim ima potrebu i u osnovi samo zato što je na poslu nije to dovoljan razlog da zbog toga uzima tejemum. Mogu li otići na posao džunup, a kući se vraćam prije ikindije i mogu se okupati i klanjati podne prije nastupanja ikindije? Znači pitanje je da li čovjek može, ako ima intimni kontakt nakon sabaha sa suprugom, otići na posao u džunup stanju, vratiti se kući prije ikindije, okupati se i stići klanjati podne. Da li u tome ima išta sporno? Nema ništa sporno. Bolje je svakako ako insan može da se okupa prije što kreni na posao. Ali isto tako šerijatski nema zapreke da čovjek, znači ako ima intimni kontakt prije polaska na posao, nije se okupao, otišao je na posao, ako zna da će se vratiti kući prije ikindije, da može da se okupa i da stigne podne. Ako će doći u ikindijskom vremenu, onda mora da se okupa zato što na poslu mora klanjati podni namaz. Znači nije sporno šerijatski da čovjek u džunup stanju izađe iz kući. Nije sporno da ode i na posao, ali mu je obaveza da organizira svoje vrijeme, da će imati vremena da se okupa i stigne klanjati naredni namaz u narednom namaskom vremenu. U ovom slučaju ako čovjek ide i zajutro na posao, ima intimni kontakt sa suprugom, ide na posao, dolazi kući, primjer radi u 3, a može se i kindija klanjati do 5. Primjera radi, navodimo primjer, okupat će se kada dođe kući, klanjat će podne i nakon toga čekati nastupanje i kindije. Ako bi dolazio kući nakon što je prošlo podnevno vrijeme, onda bi se morao ili kupati kod kući ili eventualno na poslu. Može li žena na poslu da potire po mahramu prilikom uzimanja abdesta? U više vjerodostojnih hadisa Allahov poslanik je dozvolio muškarcima da potiraju po turbanu. Turban je po mom nekom skromnom mišljenju mnogo lakše skinuti nego što je ženi lako skinuti mahramom, pogotovo ako je žena u firmi, na poslu i tako dalje. Pa analogno tome, znači ako nam je Islam dozvolio da muškarac potire po turbanu prilikom uzimanja abdesta, da bude dozvoljeno potrati ženi po mahrami mnogo je prioritetniji. Imamo vjerodostojne predaje da su supruge Božijeg poslanika u tim nekim, da kažemo, vanrednim situacijama potirale po mahrami prilikom abdesta, tako da žena koja ima potrebu, da li radi u školi, da li radi znači u bolnici ili bilo gdje drugo, ako ima potrebu da prilikom abdesta potari, znači umjesto da potari po kosi, da potari po svojoj mahrami, ako ima potrebu zatim, ako ne može drugačije abdestiti, tako će abdestiti i ako Bog da njen abdest je validan i ispravan. Pitanje: kako je moguće da se kod nas praktikuje sedmina i četiresnica ili četiresnina, a vi kažete da je to zabranjeno i da nije ispravno? U svakom slučaju, organiziranje sedmine i četiresnice, mi smo o tome mnogo puta govorili, ljudi to smatraju ibadetom, a da bi nešto bilo ibadet mora imati svoje utemeljenje u sunnetu Božijeg poslanika ili u kuranskim argumentima. Ne postoji nikakav niti lažni hadis da je Božiji poslanik alejhi selatu vesselam organizirao bilo kakvu sedminu ili četrdesetnicu ili godišnjicu nakon smrti njegove supruge ili nakon smrti učesnika Bedra ili učesnika Uhuda i tako dalje. Mnogo je ashaba koji su umrli za vrijeme Božijeg poslanika alejhi selatu vesselam, nikada nikome Božiji poslanik alejhi selatu vesselam nije organizirao ni sedminu, ni četrdesetnicu, ni godišnjicu, tako da najblaže što se može u svemu tome kazati jeste da je to novotarija. To što se nešto praktikuje u određenom podneblju ne smije nikako da nam bude glavni dokaz da je to ispravno. Jednostavno, sve naše postupke moramo vagati vagom Kur'ana i sunneta. Ono što bude imalo utemeljenje, to ćemo prihvatiti, živjeti, raditi, prakticirati. Ono što bude uvedeno u vjeru, to ćemo odbaciti. Mogu li grijesi biti razlogom da se moje dove ne primaju kod Allaha? Da li grijesi mogu biti razlogom da se Allah nekom ne odazove u njegovim dovama? Apsolutno da. Allah poslanik alejhi selatu vesselam kaže u jednom hadisu, čovjeku bude uskraćena nafaka zbog grijeha kojeg je činio. U vjerodostojnom hadisu stoji da je Allah poslanik spomenuo čovjeka koji je na putovanju i prašnjav i čupav, podigao ruke, dovi, ja rab, moli, traži, ali kaže Allah poslanik, njegova hrana je haram, njegovo piće je haram, odjeća mu je haram, odrasta u haramu, pa kako da mu se Allah odazove? Iz ovog hadisa jasno vidimo da činjenje harama itekako ima veze sa uslišavanjem dove od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala njegovim robovima. Insan koji želi da se Allah žalno da zove njegovim robama, treba da pazi na svoju izranu, na svoju odjeću, na svoju obuću, treba da pazi na svoj život, da bude znači što više usklađen sa onim što je naređeno insanu. Može li muškarac raditi hidžamu ženama? Ako je pitanje da li muškarac može raditi ženama hidžamu općenito, onda je odgovor ne. Ako je u pitanju da li muškarac može raditi ženama svojoj supruzi, svojoj čerci ili svojoj majci, ženama kojoj je on mahrem, trajni, onda je odgovor da. Svakako ako će raditi hidžamu na mjestu koje nije avret. Znači, ali generalno da muškarac ima kancelariju, da muškarac ima ofis gdje dolaze žene kojima on radi hidžamu, znači to je u osnovi zabranjeno zbog otkrivanja avreta, zbog dodirivanja tijela itd. Tako da, znači, žena koja želi da radi hidžamu, svakako da treba da radi hidžamu kod kompetentne, školovane žene koja je stručna da radi hidžamu. Je li tačno da je muslimankama haram da se udaju za nemuslimane? U Evropi mnogi muslimani to radi. Je li tačno da je muslimankama haram da se udaju za nemuslimane? Da. Ova konstatacija je tačna. Muslimanki, ženi, nikada, ni u kakvoj situaciji nije dozvoljeno da se uda za nemuslimana, bilo koju vrstu nemuslimana. Za razliku od muškaraca, Allah dželešanu u Kur'anu je dozvolio muškarcima da oženi ehlul kitabike, a ehlul kitabike su kršćanke ili židovkinje, ali pod uvjetom da su moralne. Iako uz sve to što je to dozvoljeno i dopušteno, islamski učenjaci su kazali da je bolje da to insan ne radi. Iz praktičnih razloga, što ta žena sutra kako će dijete odgojiti da vjeruje u Allaha, da ga odgoji, da uči Kur'an, da obavlja namaz, a ona u osnovi nije muslimanka. Tako da, iako je to dozvoljeno, učenjaci su sugerisali da to bolje je ne raditi kad su u pitanju muškarci. Kad su u pitanju žene, znači jasno zabranjeno po konsenzusu islamskih učenjaka da se žena muslimanka uda za bilo koju vrstu nemuslimana. Da li je ženski glas avret, to jest smije li žena razgovarati sa ljudima koji joj nisu mahremi? I drugo pitanje, da li žena može učiti ilahije? Kada je u pitanju ženski glas, osnova je da ženski glas nije avret. Kad kažemo avret, avret je nešto što se mora pokriti, stidni dio. Avret, žene su za vrijeme Božijeg poslanika razgovarale sa poslanikom, Božiji poslanik je razgovarao sa ženama, žene su postavljale pitanje poslaniku, razgovarale sa ashabima, znači žena, iz tog su islamski učenjaci i uzeli propis da glas u osnovi nije avret, u osnovi. Da žena normalno postavi muškarcu pitanje u trgovini, da ga nešto na ulici upita, da se sa njim poselami, to u osnovi nije zabranjeno. Osim kao što nam Kur'an zabranjuje da žena govori uljepšavajućim, blagim, mehkim tonom koji može, da kažemo, negativno utjecati na muškarce. To je ono što je zabranjeno, da žena jednostavno znači uljepšava svoj glas. Ali normalnim glasom da žena razgovara sa muškarcem, ako zatim ima potreba, to je dozvoljeno. E sada dolazimo do momenta, drugi dio ovog pitanja, da li žene mogu učiti ilahije. Učenje ilahija u osnovi se uči zato što neka žena ima lijep glas i ona prilikom učenja ilahija se maksimalno trudi da uljepšava svoj glas, samim time znači ženama je zabranjeno da javno negdje, uče ilahije, snimaju i to objavljuju. Ako bi žene međusobno sjedile u nekoj kući, u nekoj prostoriji, u nekom centru, prilikom neke, hajde da kažemo, nekog sohbeta ili neke drugog načina okupljanja, pa da neka od njih uzme da zapljeva neku ilahiju samo za njih, samo za žene, bez da to slušaju muškarci, to nije sporno. Ali, nažalost, danas živimo u vremenu kada žene se snimaju, uče ilahije na kanalima, YouTube kanalima, na televizijama. To je ono što je zabranjeno. Nismo zaklali lakiku našim djetetu, sada mu je 7 godina, možemo li to sada uraditi? Osnova je da je najljepša kiku zaklati 7. dan, a ako insan ne zakolja kiku 7. dan, i ako prođe vrijeme, pogotovo ako to nije iz materijalnih razloga mogao da uradi, uradit će to onda kada mogli. Tako da u ovoj situaciji dijete od 7. godine, znači inšala biznila, nije ništa sporno da roditelji, znači u 7. godini života svoga djeteta, zakolju akiku za svoje dijete. 22. pitanje, kada se smatra sam stigao na džumu namaz? Stizanjem na sjedinje ili stizanjem na rekat? Ovo je jedno pravno pitanje u pogledu kojeg postoje različiti stavovi islamskih učenjaka. Lično sam stava da čovjek koji stigne imama samo na etehijatu, nije stigao znači niti jedan rekat, da on na taj način nije stigao džumu namaz. Ako bi se desilo da čovjek došao u džamiju i već ljudi sjede na etehijatu, on će zanijetiti, kazati Allahu ekber i sjesti sa njima, ali nakon što imam preda selam, on će ustati i klanjati 4 rekiata podne namaza. Ako bi stigao 1 rekiat, da stigne učenje na 1. rekiatu i na 2. rekiatu, ili da stigne imama na ruku prije nego što se imam vrati, onda insan time stigao džumu namaz. Svakako, nakon što imam preda selam, treba naklanjati ona 1 rekiat. Znači, osoba koja je stigla imama samo na etehijatu, u džumi namazu, nije stigla džumu, kada imam preda selam, klanjaće podni namaz 4 rekiata. Ako insan stigne 1 rekiat, to je 2. rekiat, ako njega stigne, kada imam preda selam, ustaće i naklanjati 1 još rekiat, ali je to njegova džuma koju je on stigao. Musafir koji se vraća kući, a nije obavio namaze, akšama i jacije, a nastupilo je jacijsko vrijeme, kako će postupiti? Musafir dok je na putu ima mogućnost da krati namaze, ako ima potrebu i da ih spoji. Ako je došao kući, a nije spojio namaze, nastupilo je namasko vrijeme jacije, primjer radi, tada ima opciju samo da spoji namaze, neće i krati. Primjer radi, čovjek je bio na putu, vraća se kući, nema nigdje u putu da stane i dolazi kući, nije klanjao akšam, nije klanjao jaciju, ali je već jacija nastupila. Ako bi čovjek došao kući u akšamsko vrijeme, ništa, klanja akšam i čeka jaciju. Ali ako čovjek je došao kući u jacijskom vremenu, a nije klanjao akšam, zato što je bio musafir, tada kažemo osobi možeš spojiti namaze, ali ne smiješ ih kratiti. Znači da ih je klanjao na putu, mogao je skratiti, klanja akšam 3, jaciju 2. Ali kada je došao kući, ostaje mu samo opcija da ih može spojiti tako da će klanjati akšam 3 rekiata, a klanjaće jaciju 4 rekiata. Znači ovo u situaciji ako musafir nije klanjao namaz na putu, nije ga spojio, nije ga skratio, došao je kući u drugom namaskom vremenu, od 2 namaza koji se mogu spajati, kao što je akšam i jacija. Musafir je došao kući, nije klanjao akšam, nije spojio akšam i jaciju, onda mu kažemo kod kući spoji namaze, klanjaj akšam, 3 rekiata, predaj selam, ustani, klanjaj, znači ponovo 4 rekiata jaciju i to je ono što treba da uradi. Velike rasprave se vodi oko ezana putem kasete i CD-a. Šta vi kažete o tome? Više puta smo govorili o propisu ezana putem aplikacije CD-a, kasete i tako dalje, da je takav ezan neispravan. Najveće pravne institucije ummeta, davno, prije 25 i 30 godina izdale su fetve da nije dozvoljeno da se putem kaseti, CD-a ili već nečega sličnog u današnje vrijeme aplikacija da nešto drugo uči ezan mimo insana. Ezan je ibadet. Da bi ibadet bio validan i primljen mora da postoji nijet. Jer svako djelo da bi bilo primljeno kod Allaha mora da bude namjera, nijet i da bude u skladu sa sunnetom. Ne može kasetofon imati ispravnu namjeru i nijet. Ezan je ibadet. Ako bi kazali da je to ispravno, analogno tome, onda ispravno je da stavimo kasetofon u mihrab i da klanjamo za njim namaz. Ne postoji nikakva razlika. Oni koji kažu da postoji razlika nisu zasnovali svoj stav na ispravnom viđenju. Ako kažemo ezan je ibadet i može da ga izvrši kaseta i CD i namaz je ibadet, može onda da ga izvrši kaseta i CD, stavit ćemo u mihrab kasetofon lijepog snimka, lijepog glasa, pritisnuti i klanjat ćemo za njim. Normalno da je to neispravno, kao što je neispravno i učiti ezan putem kasete ili CD-a. Može li džunup osoba leći spavati bez da se okupa, pa da se kupa tek kada ustani na sabah? Nema smetnje da insan koji je imao intimni kontakt prije spavanja legne spavati bez da se okupa i da navije sebi i naštima sebi sahat, da ustane na sabah, da se okupa i klanja sabah na vrijeme. Znači može čovjek spavati džunup bez da se okupa i može spavati bez da uzme abdest. Ali je lijepo da se okupa, a ako se neće kupati, lijepo je da uzme abdest pred spavanje. Ali ako se i ne okupa i ako se ne abdesti, nije griješan. Imamo vjerodostojan hadis da Iša radijallahu ta'ala kaže: "Kana Rasulullahi yanamu wa huwa junub wa la yamassu al-ma wa la yamassu ma." Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Božji poslanik bi bio džunup prije spavanja i legao bi spavat, ne bi doticao vodu, što znači niti je abdestio, niti se kupao. Imamo drugi vjerodostan hadis da je Omer radijallahu ta'ala rekao: "O Božji poslaniće, ejenamu ahaduna wa huwa džunup." Može li neko od nas da legne spavati u džunup stanju? Pa je Božji poslanik rekao: "Naam, idate vodaj." Može leći spavati, ali ako uzme abdest. Pa znači imamo prvi hadis da Iša kaže poslanik bi legao spavati, ne bi doticao vodu. Znači bez abdesta je. A u drugom hadisu kaže može leći spavati džunup, ali ako abdesti. Tako da kažemo insan koji je džunup prije spavanja, ako legne spavati nije griješan. Ako se okupa dobro je postupio, ako abdesti lijepo je postupio. Znači ako se ne želi kupati do sabaha, onda je lijepo da se abdesti. Velik broj ljudi ne zna za taj sunnet da insan koji je džunup, a ne želi odmah da se kupa, želi se okupati tek na sabah, onda je lijepo i pohvalno da abdesti i da legne spavati pod abdestom. Šta kažete za udaju žene sunike za čovjeka šiju? Ne preporučujem nikako da se žene koje vjeruju po ehli sunnetskoj akidi udavaju za ljude koji za sebe kažu da su šije i žive po šiitskoj akidi. Ne želeći ovdje da govorimo o propisu jesu li šije muslimani ili nisu, to je jedno izuzetno teško i komplikovano pitanje, ali isto tako, znači žena koja je odrasla u kući u kojoj se voli Ebu Bekr, voli Omer, voli Aisha, u kući u kojoj se vjeruje da je Kur'an Allahov govor i tako dalje, kako će živjeti sa čovjekom i u poroci u kojoj neko vrijeđa Ebu Bekra, neko vrijeđa Omera, neko vrijeđa Aišu, neko kaže da Kur'an nije potpun i mnoge druge neke stvari koje su velike razlike između ehli sunnetskog i šiitskog vjerovanja. Iz tog razloga nikako, ali baš nikako ne savjetujem da se žena ehli sunnetske akide udaje za čovjeka šiitske akide. Da li blud izvodi iz vjeri? Kao da ima neki hadis da osoba koja radi blud nije vjernik u momentu dok to čini. Akida ehli sunneta je da čovjek koji radi veliki grijeh, to činjenje velikog grijeha ne izvodi iz vjeri. Znači čovjek musliman, ovo nije opravdanje grijeha, ni popuštanje, ali je to akide, to su temelji Čovjek musliman ako uradi neki grijeh, popije alkohol, ukrade ili počini nemoral, to su veliki grijesi, veliki prekršaj, ali on i dalje u najširem smislu značenja riječi islam. Imamo hadis koji je vjerodostojan, hadis koji bilježi Imam Buharija i drugi da je Božji poslanik alejhi selam kazao: "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa yashrabuha wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min." Hadis da Allahu poslanik alejhi salatu selam kazao: "Čovjek koji čini zinaluk u momentu kada čini zinaluk, on nije mu'min." I čovjek koji pije alkohol, u momentu dok pije alkohol, on nije mu'min. I čovjek koji krade, u momentu dok krade, on nije mu'min. Kako onda shvatiti ovaj hadis, ako smo malo prije postavili veliko pravilo da veliki grijesi sami po sebi čovjeka ne izvode iz vjeri? Poslanik kaže: čovjek koji čini nemoral, bludniči, u momentu dok čini blud, nije mu'min. Pa su islamski učenjaci kazali da ovdje se to odnosi, nije mu'min, nije znači u tom momentu vjernik potpunog imana. On jeste u granicama islama, on je musliman, ali čini veliki grijeh i to ga izvodi iz deređe da je na deređi mu'mina, već je znači u deređi muslimana, vjeruje u Allaha, ali čini veliki grijeh. Tako da, rezime jeste da činjenje velikih grijeha je opasno, veliki grijeh, ali isto tako činjenje velikih grijeha insana ne izvodi iz najširih krugova svatanja islama. 28. pitanje. U jednom videu si naveo da ko kaže 100 puta u jednom danu i noći La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ja sam kao nekada kazao da se to odnosi i na dan i noć, a negdje drugo je neko rekao da se to odnosi samo u toku jednog dana. Allah najbolje zna, znači ovaj zikr kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu: Men qale la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra, fi yawmin, u toku dana. Kada se kaže u toku dana, to obuhvata i noć i dan. Tako da svakako da su islamski učenjaci kazali da je ovo najljepše uraditi početkom dana, kako bi insan zbog tog zikra bio ostatak dana sačuvan od šejtana. Pa je znači dozvoljeno i propisano da čovjek 100 puta u toku dana kaže La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Imaće nagradu kao da je oslobodio 10 robova, upisano će biti 100 dobrih dijela, pobrisano 100 grešaka. I tog dana će mu to biti zaštita od šejtana. Pa su zato islamski učenjaci kazali pohvalno i lijepo to urati odmah na početku dana. Ali je dozvoljeno to kazati u toku cijelog i dana i noći. Da li je haram djevojkama da putuju sa školom na ekskurziju bez mahrema? Ekskurzija gdje će ostati 4 dana, znači noćavati. Allahu poslanik alejhi selatu selam u više vjerodostojnih hadisa zabranio je ženi da putuje putovanjem, onim što se smatra putovanje, a da nema sa njom njen mahrem. Islamski učenjaci su pravili određene izuzetke ako žena ide na hadž ili ide na umru, ili žena je u državama ili u mjestima gdje nema niti jednog muslimana, primila je islam pa treba da se doseli i preseli u mjesto gdje žive muslimani. U takvim nekim iznimnim situacijama učenjaci su govorili da žena može da putuje sama, ali da djevojka putuje bez ikakve potrebe, samo zato što je to ekskurzija, da ostane 4 dana, znači bez ikakvog mahrema, samo zato što to vodi škola, to je potpuno neispravno i zabranjeno prema načelima islama. Božji poslanik alejhi selam jasno je zabranio da žena putuje bez mahrema, znači ako su u pitanju djevojke koje su punoljetne, da noćavaju 4 dana i da putuju putovanje bez svojih mahrema, to je po islamu zabranjeno. Da li se pravoslavac može ukopati kao musliman, to jest da mu se klanja dženaza? Pravoslavac na samrti ima želju da se ukopa i da mu hođa uči kao muslimanu. ne mogu muslimani ukopati pravoslavca onako kako se ukopaju muslimani, jer ukopavanje na način kako se ukopaju musliman znači doviti za čovjeka, klanjati mu dženazu, a mi muslimani vjerujemo da čovjek koji čitav život živi kao nemusliman i umri na tome, po konsenzusu islamskih učenjaka zabranjeno je za njega doviti. Tako da ako se desi u nekom mjestu da ima čovjek nemusliman, pravoslavac ili katolik, umru je musliman, će ga zakopati svakako kao vid insanstva, komšiluka i tako dalje, ali bez procedure koja se realizuje, upražnjava kada je u pitanju ukopavanje muslimana. Muslimani se ukopavaju uz klanjanje dženazi, uz dovu mejitu, da mu uzvišeni Allah dželešanu oprosti, a rekli smo prema konsenzusu islamskih učenjaka, insan koji umre na nekoj drugoj vjeri mimo islama i na tome znači ostane do kraja svog života, za takvog je zabranjeno po konsenzusu učenjaka učiti dovu. Da li je dozvoljeno ženi ići kod ženi hafizije Kur'ana koja uči rukju na liječenje? Ne da je dozvoljeno, bolje je. Znači žena koja je bolesna ima potrebu za rukjom, prvo treba sama sebe da liječi. Ako ne uspije u tome, onda će tražiti ženu koja je kompetentna, školovana, koja će joj, ako Bog da, učiti rukju. Tek ako nema ženi, nakon toga će se obratiti muškarcu, a da prilikom učenja rukje bude prisutan njen mahrem. Tako da, da li je dozvoljeno otići da žena muslimanka ode kod hafizije, neki koja će učiti rukju, da li je to dozvoljeno? Apsolutno da. Znači, ako je žena bolesna, ima potrebu za rukjom, prvo treba sama sebi da uči rukju. Ako ne može, ne zna i tako dalje, onda će tražiti ženu koja uči rukju, a ako ne nađe ni ženu, onda će otići sa svojim mahremom bez da se osamljuje kod učača rukje i bez da otkriva bilo kakav dio tijela, znači i bez da je učač rukje dodiruje. Znači ako žena već bude prinuđena, nema ko drugi od žena da uči rukju, otiče kod muškarca, mora biti prisutan njen mahrem ili neka druga žena, da se ne osamljuje sa učačem, učači ne smije dodirivati, treba pokriti tijelo, treba pokriti znači svoje tijelo. Predzadnje pitanje, da li je tačno da čovjek koji jede haram hranu, namaz mu se ne prima 40 dana? Ako je tačno, navedite mi dokaz za to. Nije mi poznato da postoji dokaz na osnovu koji bi mogli kazati ako insan pojedi nešto što je haram, da mu se neće primiti namaz 40 dana, osim alkohol. U vezi alkohola postoji vjerodostan hadis da je Allahov poslanik alejhi selam kazao da insan koji pije alkohol, namaz mu se ne prima 40 dana, a mora klanjati. Znači, obaveza namaza ostaje, ali nema za to nagradu. Ali je to eksplicitno vezano za znači, opojna sredstva, kao što je alkohol. Dio učenjaka je smatrao da se to odnosi i na drogu, pošto je droga opojna. Ali ostali harami, ako bi čovjek pojeo, primjer radi, ne daj Bože, svinjetinu ili nešto drugo, što je zabranjeno, da li zbog toga da mu kažemo se namaz ne prima 40 dana, ne postoji validan vjerodostojan dokaz na osnovu kojeg bi to mogli kazati. 33. pitanje i zadnje pitanje, da li stvari koje sam nosila pre nego što sam se pokrila mogu da dam nekome ili sam griješna ako im dam, s tim da one nisu propisno, ne nosi se propisno. Znači imamo sestre koji su nosile određenu kratku odjeću, sada su se pokrile, šta da uradi sa tom odjećom? Tu odjeću mogu nositi u kući pred svojim muževima i mogu je dati ženama za koje znaju da ih neće nositi na neispravan način. Ako žena ima mini suknju i ne želi više da je nosi, može je dati drugoj ženi koja je pokrivena, za ženi koja će tu mini suknju nositi pred svojim čovjekom. Ali dati nekoj ženi za koju znamo da je otkrivena i da će tu našu mini suknju nositi negdje na polju, svakako da smo mi saučesnik u njenom grijehu. Tako da, znači, žene koje imaju odjeću koja nije propisna da se nosi napolje, mogu je oni nositi u svojoj kući pred svojim muževima, mogu dati ženama za koje znaju da će je nositi u kući pred svojim čovjekom, a ne mogu je, nije dozvoljeno dati ženi koja će to nositi napolje, jer je to vid saučešća i odobravanja tog grijeha. Molim Allah dželešanu da nas učesti na putu istine, da nam podari korisno znanje. Na kraju, subhaneke Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.